Tijekom 800. obljetnice Dominikanskog reda Hrvatsku je posjetio Dietmar Cils, Dominikanac rođen u Njemačkoj. Hrvatski jezik govori tečno, a zbirka njegovih pjesama Hodočasnik riječi iz 1994. godine posvećena je Hrvatskoj. Svjedoči da su ga ratna stradanja hrvatskog naroda iznimno pogodila. U Dominikanskom samostanu Kraljice Svete Krunice u Zagrebu predstavljena je njegova nova knjiga. U našim sobama sjeđa smo pred televizorima i radova smo se ugodnoj večeri. Donije smo pivo iz hladnjaka, a iz slanog peciva bilo je nadohvat ruke. Ali odjednom ugleda smo slike iz Sudana, djecu s izgladnjenim trbusima i izmasakrirana tijela hrvatskih gardista iz Borova Sela i Petrinje. Neki od nas odmah promijeniše program i nađoše zadovoljštinu u bezbrižnoj glazbi. Gladna djeca, unakažene žrtve, sve je to brzo zaboravljeno. A mi gledasmo slike i borismo se protiv nevjerovanja. I hrvasmo se s beznađem. Brani smo se od ravnodušja što nam srce opsjedeše. Jer doista, toliko je toga on učinio na razne načine, pokazujući posebnu povezanost i s nama Dominikancima i s hrvatskim narodom. Trotzum Träume, zwischen Politik und Liturgie, u prijevodu Prkos i snovi između politike i liturgije. Cils naglašava da je nekad potrebno reći ne, kada je ono zapravo da za dobro. Trotz und Träume, dakle, prkos, inat, suprotstaviti se i tako. To sam morao učiniti dosta puta. Bez revolucionarnih čina, činova, crkva ne bi preživjela. Riječi svetog Dominika, utemeljitelja reda propovjednika, vrijede i danas. Za uspješno propovjedanje važan je uzoran život. Cil se slaže, a svoje misli prenio je u pjesme. Sam ponukan napraviti vlastiti ispit savjesti. Ako vi, jedan rođeni Njemac, u tolikoj mjeri ljubite ovaj narod, ovu našu Hrvatsku, koliko je ja ljubim. Kad ste vi ovako iskreno progovorili o svojem ispitivanju savjesti, onda sam ja slušajući vas isto razmišljala nešto. I znate do čega sam došla? Ovih dana raspravljamo o kurikularnoj reformi. Vi ste na izvorima. Što kažete da umjesto nekih stihova koji nam se možda ne dopadaju i mislimo da nisu primjereni, u lektiru stavimo stihove Patra Cilsa? Pjesma je također sredstvo kojim se širi istina, posebno kada je najteže. Ne tražeći osvetu, nego pravdu, stihovi pjesama svjedočanstvo su vremena. Danas aktualniji no ikada.